Februar je i za sve poljoprivrednike to znači da je krenula sezona sijanja sjemena za rasad biljaka kojima je potrebno malo duže vremena za klijanje, ali i onih koje će biti rasađene u plastenik. Kroz praksu se sve češće susrećemo sa situacijom da sjeme posijemo, ali ono ili ne nikne nikako ili veoma slabo nikne, pa se pitamo gdje smo to pogriješili. Ukoliko želimo potaknuti brže klijanje te povećati otpornost biljaka prema bolestima i štetnicima, umjesto hemijskih sredstava, sjeme povrća začinskog i ljekovitog bilja možemo ojačati čajem od kamilice. Ovaj čaj pospješuje klijanje i otpornost sjemena, a time ubrzava i razvoj same biljke. Uz to on sprječava i razvoj bakterija i gljivica u samom sjemenu. Na ovaj način ojačat ćemo sjeme i spriječiti truljenje sjemenki nakon sijanja u zemlju. Pored toga, ovojnica sjemena će omekšati i lakše će da proklija, a te samim tim ubrzat ćemo i nicanje prvih biljaka. A ovaj postupak namakanja sjemenki u čaju od kamilice primijeniti ćemo naročito kod paprika koje dosta teško klijaju u odnosu na paradajz. A kako pripremiti ovaj čaj? Priprema čaja od kamilice za ovu namjenu veoma je jednostavna, a blagodati koje pruža sjemenu su višestruke. U posudu stavite 2 do 3 vrećice čaja i sve prelijte 1 litrom prokuhale vode. Ukoliko imate dostupan domaći čaj od sušene kamilice, to bi bila još povoljnija opcija. U tom slučaju na litru vode stavljamo 3 velike kašike čaja. Potrebno je čaj ostaviti da stoji neko vrijeme i da se ohladi na nekih 20 stepeni. Sjemenke je potrebno prekriti sa dovoljno čaja u posudi tako da bi one mogle da plutaju i da budu potpuno prekrivene. Naravno, sve ove posudice je potrebno označiti jer moramo znati koje će sjeme biti gdje, to jest napisati naziv pojedine sorte sjemena. Sjeme je potrebno potopiti u kupku te pustiti da se namače najmanje 12 sati. Potrebno je nekoliko puta i promiješati sa drvenim štapićem. Ono sjeme koje ispliva na vrh, to jest koje pluta na površini čaja, je mrtvo ili oštećeno, te ga je najbolje odmah ukloniti jer nije klijavo. Sjeme u čaju treba držati na toplom mjestu, a najoptimalnije bi bila temperatura od 20 do 25 stepeni. Nakon što smo završili ovu proceduru, trebamo još sjemenke da procjedimo upotrebljavajući malo cjedilo za čaj ili neke lagane lanene tkanine. Mi smo drugi dan ono procjeđeno sjeme stavili u namočene papirne maramice u kojima je sjeme nakon 1 dan djelomično proklijalo i bilo je spremno za sijanje. Već nakon 2 do 4 sata sjemena izvađena iz čaja mogu se sijati, ali najbolje ih je posijati tek nakon 2 do 3 dana jer tada će bolje da napreduju.
Sjemenke stavite u namočene papirne ubruse i tu će nastaviti da se razvijaju, to jest da klijaju. Sjemenke koje su u međuvremenu već počele klijati, pažljivo treba posijati kako se ne bi uništila njihova tek iznikla klica. Cilj ovih biljnih kupki je pomoći sjemenu koje se sije u borbi sa potencijalnim bolestima koje ga mogu zahvatiti. Osim toga, cilj je omekšati vanjsku opnu sjemena kako bi ono lakše proklijalo, dodati vodu sjemenu koje se sprema na klijanje. Samim time, cilj mu je omogućiti lakši razvoj prvog korijenčića i lakši prihvat biljke u supstrat. Sjeme je postalo mekše, nabubrilo je i većinom proklijalo, tako da ćemo ga posijati u supstrat koji je specijalno namijenjen za sijanje sjemena. Na tanki sloj zemlje od 2 cm poredat ćemo naše sjeme. Malo gušće, ali opet ne previše gusto, te ćemo ga prekriti sa ne više od 1 cm supstrata, bolje da bude tanji kako bi biljke što lakše i brže niknule. Sjeme probajte što ravnomjernije rasporediti i prilikom stavljanja supstrata po površini probajte samo da ga lagano prospete kako ne bi promiješali previše ove sjemenke pa da vam ih bude puno na jednom mjestu. Nakon što smo stavili gornji sloj zemlje, prelazimo na zalijevanje jer je biljkama potrebna dovoljna vlaga. Za zalijevanje ćemo koristiti toplu vodu kako bi zagrijali sam supstrat i kako bi sjeme imalo optimalnu temperaturu za pravilan razvoj i napredak. Najbolje će napredovati ako nastavite da održavate optimalnu temperaturu zraka kao i supstrata. Bitno je također obilno zaliti supstrat da bi biljka u ovom ranom stadiju imala dovoljno vlage koju ćemo sa razvojem biljaka smanjivati. Naše kontejnere sa sjemenom ćemo staviti u klijalište koje smo pripremili gdje ćemo održavati optimalne uslove temperature, svjetlosti i vlage kako bi biljke što bolje napredovale. Zalijevanje ćemo obavljati po potrebi, ali nikako nemojte dozvoliti da vam se supstrat potpuno osuši jer će se tada i samo sjeme osušiti. I uvijek koristite toplu vodu kako bi održali toplotu zemlje i kako biljke ne bi doživjele temperaturni šok od hladne vode. Nakon nekoliko dana primijetili smo promjene, lagano su krenule prve biljke da se pojavljuju. Paprika je niknula za 7 dana, dok je paradajz niknuo nešto ranije. Naravno, održavat ćemo tlo vlažnim, dodat ćemo nešto hranjiva i pričekati pojavu 2 prava lista, nakon čega ćemo naše biljke presaditi, to jest pikirati u veće zasebne posude. Uskoro se bliži baš to vrijeme pikiranja mladih biljaka, pa ćemo i mi naravno da se u jednom od narednih videa posvetimo toj temi. Pokazati ćemo svima koji to do sada možda nisu radili kako pravilno presaditi biljku i na koji način je ojačati i zaštititi od bolesti.